Direktorica Dječjeg vrtića Radost Dušanka Božić je rekla da ova predškolska ustanova već 6. godinu organizuje ovakve prodajne izložbe kako bi sugrađanima pokazali šta sve djeca mogu. Svake godine sredstva koja se skupe prodajom njihovih, da kažem, radova i stvaralaštva, ovaj put ide u humanitarne svrhe. Ovaj put smo, taj novac ćemo pokloniti porodici čije se dijete liječi u Beogradu, a naše dijete ide u vrtić. Tako da će sam novac biti za njegovo liječenje. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić je obišao sve štandove i u svaku kasicu bacio određenu svotu novca kao mali doprinos za ovu dječicu koji su bili veoma kreativni. U okviru kulturnog ljeta, evo, prodajna izložba naših drugara iz vrtića, nešto izuzetno lijepo, odziv građana Prijedora, roditelja i svih onih koji vole djecu i koji prate njihove aktivnosti je veliki. Evo, ja sam danas došao prije svega da podržim aktivnosti koje naš vrtić radi, ali i da podržimo ono zašto su djeca naumila da daju ove priloge, to je pomoć svom oboljelom drugaru. Mislim da je plan njihov izuzetno dobar, da je emotivan, da su to drugari odradili da bi pomogli svome drugu, i svi građani koji su uključili u to dali su doprinos. Danas je izložba dječjeg stvaralaštva, djece vrtića Radost, vrtića na Urijama, vrtića na Pećanima. Sve ono što dijete može u skladu sa svojim uzrastom da uradi, uz našu naravno pomoć, to smo danas izložili. Izložba je humanitarnog karaktera za dječaka našeg vrtića koji je bolestan. Djeca su rado učestvovala u tome, to im je bila još dodatna motivacija da rade. U ovoj manifestaciji učestvali su mališani i vaspitači svih srednjih i starijih vrtićnih grupa, izloživši ukrasne i korisne predmete koji su vrtiću pravili zajedno sa vaspitačima, ali prvi put sa roditeljima koji su od ove školske godine kroz radionice interaktivno uključeni u predškolski vaspitno-obrazovni sistem.